Izvanredni izbori za gradsko vijeće prilika su za grad i naše sugrađane. Očekujemo datum izbora, a u kampanji koja će biti kratka želimo biti konstruktivni i ne želimo ići s negativnom kampanjom, rekao je predsjednik Varaždinskog HDZ-a Damir Habijan na konferenciji za novinare. Istaknuo je projekte koje je prema njegovom mišljenju aktualna gradska vlast propustila, poput strategije zelene infrastrukture, koja je bitna iz razloga što je ona podloga zapravo na sve one natječaje koje će kasnije i sad u budućnosti, u relativno bliskoj budućnosti, raspisivati ministarstva. I bez te strategije zapravo grad Varaždin, obzirom nisam dobio odgovor, ali koliko vidim iz njihovog nekog nemuštog odgovora prošli tjedan, ne postoji, neće se moći javiti niti na jedan natječaj. Nedavno je završen jedan poziv od strane Fonda za zaštitu okoliša koji je govorio o regionalnoj diversifikaciji i specijalizaciji u razvoju turizma. Radi se dakle o jednom fondu koji osigurava vrijednosti 84,200 milijuna kuna, ili ako baš hoćemo negdje oko 11,5 milijuna eura, koji je predviđen upravo za jedinice lokalne samouprave koje se mogu javiti na taj natječaj. I radi se dakle o uređenju zelenih površina, uređenju biciklističke infrastrukture, uređenju pješačkih staza, o sadnji drvoreda, o sadnji, dakle, odnosno uređenju parkovnih površina. Kažem i ponavljam, 84 milijuna kuna. Koliko je meni poznato, grad Varaždin nije iskazao interes niti na taj poziv. Habijan je komentirao i prijavu na natječaj Ministarstva turizma za izgradnju nove teniske dvorane. Ja sam pogledao taj natječaj i moram priznati, obzirom da se radi o unapređenju turističke infrastrukture i o poboljšanju turističke ponude, da nisam siguran da je taj projekt koji je prijavljen u vrijednosti, ako se ne varam, 2,8 ili 2,9 milijuna eura, će uspjeti zapravo se uklopiti u predmetni natječaj. Postavlja se pitanje što je recimo sa gradskim bazenima. Dakle, bilo je mnogo riječi da gradski bazeni, odnosno iz javne ustanove su bilo rečeno da nisu u dobrom stanju i da trebaju obnovu. Zašto recimo taj projekt nije pripremljen, zašto nije pripremljena dakle obnova gradskih bazena i zašto nije iskorišteno eventualno da se izađe i napravi jedan iskorak prema onom dijelu sada zelenih površina koje su, sjećamo se svi u prošlosti, isto tako bili vanjski gradski bazeni. Gradska vlast govori da sve stoji jer nema izbora, no ove tri prilike nemaju nikakve veze s gradskim vijećem, a oni su ih propustili, dodao je Habijan. Kao predsjednik HDZ-a ne smatram se niti HDZ, niti osobno, niti gradske vijećnice i vijećnike iz redova HDZ-a odgovorni za ovu situaciju. Ponavljam, HDZ od početka rekao vrlo jasno da je oporba, HDZ nije taj koji je kriv zato što nema proračuna. To pitanje i ovu situaciju isključivo gledam u svijetlu toga da se Bosilj, odnosno da Bosilj i da SDP nisu uspjeli uvjeriti svoje koalicijske partnere, dakle onu ekipu iz Budimo grad koja se sada raskolila, da podrže proračun.